Pozdravila doktoricu Lanu Ceraj sa Instituta Ruđer Bošković u Zagrebu, pa je rekla bi par riječi ovako o njoj, čisto da ju predstavim drugima koji nas sada prate. Tu su sa nama i kolegica iz treće gimnazije iz Zagreba i još učenici naše škole iz drugih učionica. Evo, pozdravimo. Pozdravite. Zdravo svima. Evo, ima i učenika koji kasne, pa pozdravljaju se, dobro jutro. Ok. Znači, doktorica znanosti Lana Ceraj završila istraživački smjer fizike na fizičkom odsjeku PMF-a u Zagrebu i zapravo prvi pravi dodir sa astrofizikom doživjela je pri izradi svog diplomskog rada pod mentorstvom doktorice astrofizike Vernese Smolčić i Jacinte Delhaize. Jesam to dobro izgovorila, Alana? Skoro, Jacinta Delhaize. Aha, dobro. Nakon završetka zapravo diplomskog studija upisuje doktorat gdje se bavi istraživanjem galaktičkih jezgri i ono što je zapravo najznačajnije da popularizira znanost na svoj Facebook, Instagram, TikToku, YouTubeu, znači približava se mlađoj populaciji i stranica se naziva Lovu na kozmičke zvijeri, pa se nadam da će i većina ovih učenika pristupiti toj vašoj stranici i pratiti zanimljivosti. Ono što moram reći da je moja učenica ovdje iz razreda stupila u kontakt sa Lanom i rekla je ja ju imam zapisano Lana znanstvenica. Pa evo, mislim da je to najbolji opis Lane kako ju ovi mlađi doživljavaju koji se bave astronomijom. Pa evo, hvala. Sviđa. Lana, prepuštam ti riječ. Hvala vama na uvodu. Ja ću neke dijelove tog uvoda ponoviti danas. Ne znam je li vi, ako ja sada prvo ga stavim share svog screena, hoćete li vidjeti? Da, vjerojatno moram dozvoliti. Ja ću danas zapravo održati predavanje koje se naziva U lovu na kozmičke zvijeri, a o njemu ću pričati o svojem lovu na kozmičke zvijeri, kako sam ja prošla kroz svoj znanstveni put, kako sam došla do toga gdje trenutno jesam. I malo ću prvo napraviti nekakav uvod o tom potom. Samo me za početak zanima je li vidite ovaj početni slajd na kojem piše U lovu na kozmičke zvijeri. Ok, super. Onda ću ja krenuti, pa ako će ko imati kakvih pitanja tokom prezentacije, nazije, recite, budemo mogli dobiti vašu prezentaciju. Nakon? Da. Pa u principu ja zapravo svoju prezentaciju nekako držim za sebe. Mislim da kada ju pogledate ćete vidjeti zapravo da je doslovno predstavljanje s jedne strane, barem pola te prezentacije mene, tako da možemo o tom pričati kasnije. Možemo. Ok, super. Pa krenimo u lov na kozmičke zvijeri. Dakle, u prvoj trećini svog predavanja malo ću uvesti nas u povijest kako su žene zapravo sudjelovale u astronomiji. Pa ću se osvrnuti na žene koje su mene potaknule na astronomiji, već smo ih bili spomenuli, Jacinta i Vernesu, te opisati svoj put kako sam došla od srednje škole do doktorata iz astrofizike. A zadnji dio predavanja će biti o tom znanstvenom aspektu mog rada, gdje sam u sklopu doktorata, a i kasnije, tražila aktivne galaktičke jezgre, koje se često u literaturi nazivaju i kozmičke zvijeri, što me onda nekako navelo da bi mogla smisliti nekako mjesto za popularizaciju znanosti pod nazivom Lov na kozmičke zvijeri, jer barem meni je zvučalo dovoljno cool da bi moglo biti interesantno. Ja sam astronom ili astrofizičar, nitko baš ne zna pretjerana razliku između jednog i drugog, no ono što svi astronomi imaju zajedničko je da uvijek žele vidjeti više. Tradicionalno, kada gledamo naš svijet, gledamo ga našim očima ili nekakvim kamerama koje otprilike
služe kao naše oči, no u povijesti smo prvo počeli gledati s našim očima i to koliko smo vidjeli ovisilo je o veličini naših oči koje su u prosjeku imaju zjenicu od 5 mm. Kada smo htjeli pogledati više, naše oči više nismo bile dovoljne, pa ako bi htjeli pogledati i saznati nešto više o svijetu oko nas, trebali bi povećati naše oči i kada bi napravili povećanje od 5 puta u promjeru naših očiju, mogli bi vidjeti zapravo recimo 25 puta više. I to je bila motivacija astronoma kroz povijest, gdje su zapravo pokušali nadići taj naš mali problem da našim očima ne možemo vidjeti sve. I pokušali su napraviti nekakve umjetne oči koje će nam omogućiti da vidimo stvari koje su udaljenije od nas i koje su manje od onoga što bismo mogli vidjeti samo očima. No, iako oči nisu možda optimalan alat za proučavanje svemira, to nije spriječilo prve astronome negdje do 16. stoljeća da gledaju zapravo noćno nebo sa očima. I ovdje na slici je Tycho Brahe koji je, iako je u principu imao taj primitivan način promatranja neba samo svojim očima, uspio je zaključiti da zapravo supernova eksplozije dolaze iz područja van našeg sunčevog sustava, a ne iznutra. Galileo Galilei je napravio svoj prvi teleskop promjera 25 mm i iako je to relativno malo povećanje u odnosu na naše oči, uspio je vidjeti mnogo više, te je prvi detaljno opazio kako izgleda mjesečeva površina. Zaključio da na mjesečevoj površini postoje planine, udoline, kao što vidimo i na Zemlji. I to je zapravo prvi put da je nekome, da je netko imao dokaza da je zapravo površina i drugih nebeskih tijela vrlo slična zemljinom tijelu. Taj je slijed kroz povijest koristili ostali astronomi, dakle pokušavali smo povećati naše oči, pa tako je i William Herschel napravio teleskop od 600 mm, te je otkrio da jedna od zvijezda na našem nebeskom svodu uopće nije zvijezda, već da je to planet koji danas poznamo kao Uran. Ovo na slici je teleskop na observatoriju Mount Wilson, koji je bio među najboljim teleskop, to jest najbolji teleskop na početku 20. stoljeća i njegovo oko ili njegovo zrcalo je bilo promjera 2,5 metra. Zahvaljujući tom velikom skoku u veličini teleskopa, Edwin Hubble je opažao galaksije i zaključio je na temelju opažanja tih galaksija da se svemir širi, što je bio ogroman korak naprijed za to vrijeme i to je prvi put bila nova ideja zapravo da se svemir širi. Da tada je bilo ono ok, imamo galaksije, ali ne izgledaju nam kao da se negdje gibaju pretjerano. Također je Edwin Hubble bio prvi koji je koristio novu generaciju teleskopa negdje sredinom 20. stoljeća na observatoriju Mount Palomar koji je imao promjer od 5 metara. Danas je jedan od najpopularnijih teleskopa za opažanje vidljivog dijela elektromagnetskog spektra, naziva se Very Large Telescope ili vrlo veliki teleskop i promjer svakog od zrcala u tom teleskopu je 16 metara i to je prikazano na ovoj slici. Uglavnom, taj teleskop se u principu sastoji od 4 pojedinačna teleskopa, svaki od kojih ima zrcalo od 16 metara, ali se mogu međusobno povezati u jedan megateleskop koji onda zapravo može u toj kombinaciji interferometra vidjeti mnogo više i bolje nego li bi pojedinačni teleskop mogli vidjeti. Trenutno je uzgrad. Slajd je cijelo vrijeme isti. Aha, ok, to je loše. Mislim, meni se sve ovo giba, jel ne znam, jel se i u drugoj školi isto ovoga sve smrznulo na jednom slajdu. Da, na prvi slajd je onaj uvodni još uvijek. Aha, ok, dobro, to je dobro znati. Ok, jel vidite kada ja ovako sad... Da, ovako provadim. Sad se vidi, da. Ok, onda ćemo malo ovako krenuti... na ovakav način, koji nije baš sa puno među slajdova koje sam napravila, ali nema veze.
Dakle, ovo o čemu sam sad pričala, sada možda i vidite na ovom slajdu. Dakle, ovdje je samo nekakav povijesni pregled astronoma koji su sudjelovali u izgradnji ili u korištenju sve većih i većih teleskopa. I zadnje o čemu sam pričala je, dakle, ovo tu pozadini možda ne vidite, ali dakle, ovaj to je Very Large Telescope, jedan od najpopularnijih trenutno teleskopa u svijetu. A u izgradnji je ovaj ovdje teleskop, jel vidite moj miš, param? Pa, pretpostavit ću da. Vidi se, vidi. Ok, super. I trenutno u izgradnji Extremely Large Telescope, koji svojim imenom već danas slutiti da je ekstremno velik, a promjer njegovog zrcala je oko 40 metara i on će sa tim svojim zrcalom i ostatkom konstrukcije teleskopa moći opaziti mnogo, mnogo udaljenije objekte u svemiru i otkriti vjerojatno i neke nove fizikalne stvari o kojima do sad nismo imali niti pojma. No, tema ovog tjedna je, ako se ne varam, u ovom World Space Weeku, ovogodišnja tema su žene u svemiru. I budući da, barem koliko ja znam, još nije bilo Hrvatica u svemiru kao astronautkinja, ja ću se osvrnuti na naš astronomski aspekt toga. I kroz povijest nije bilo previše poznatih astronomkinja, prvenstveno zbog toga što im je obrazovanje formalno u znanosti bilo dosta uskraćeno. To naprosto nije bio neki posao pretjerano za žene, no to nije spriječilo žene da sudjeluju u znanosti. Pa tako u 18. stoljeću sestra Williama Herschela, Carolina Herschel ili Caroline Herschel, nisam sigurno, je zapravo postala prva plaćena znanstvenica koja je bila plaćena za posao u kojem je pomagala svom bratu u opažanju maglica, kometa, dvojnih sustava, zvijezda i po njoj je nazvan jedan komet. Kako idemo kroz povijest prema sadašnjosti bliže, u početkom 20. stoljeća na Harvardu je jedan znanstvenik okupio neku 20-ak žena koje su dobile nadimak računala s Harvarda, jer naime u to vrijeme obrada podataka nije bila toliko smatrana zanimljivim aspektom posla, pa to onda je zapravo to bio kao posao koji nije toliko znanstven, nego kao ajmo to dati ženama pa nek one nešto rade. No, unatoč tome što to možda nije bio najromantičniji astronomski posao, imao je velik značaj u tome da su žene bile uključene u znanost, da su bile plaćene za rad u znanosti i napravio je velik korak naprijed da bi žene zapravo mogle danas postati jednakopravne članice astronomske zajednice. Još jedna žena u astronomiji koja je bila bitna za cijeli taj proces razvoja i sudjelovanja žena u astronomiji bila je Cecilia Payne, koja je, doduše da bi dobila svoj doktorat i postala baš profesionalna astronomkinja, morala otići iz Velike Britanije u SAD i tamo se obrazovati, završiti svoj doktorat. I u svom doktoratu ona je zapravo ga proučavala strukturu Sunca, dakle od čega se Sunce sastoji. Do tada se vjerovalo da je Sunce napravljeno u jednakim omjerima kao što je napravljena naša Zemlja. Dakle, od nekakvih minerala, težih tvari. No ono što je ona uspjela otkriti na temelju svog istraživanja bilo je dosta kontroverzno za to vrijeme, a to je da se Sunce i kao i ostale zvijezde sastoje uglavnom od vodika u manjem udjelu helija i još u znatno manjim udjelima ostalih lakših elemenata. Prvo je to bilo ekstremno kontroverzno i nisu je htjeli dodijeliti doktorat sve dok nije malo promijenila svoje zaključke u smislu možda bi moglo se Sunce sastojati od toga, ali nismo sigurni, treba provjeravati. Ispostavilo se da je bila u pravu i da se zapravo Sunce uglavnom sastoji od vodika. Bila je prva žena koja je smjela koristiti teleskop na observatoriju Mount Wilson, to je teleskop s kojim je Hubble opažao galaksije i zaključio na temelju tih opažanja da se svemir širi.
ali pod ovim smjela koji sam stavila pod navodnike, znači da u principu, s obzirom da je kad su konačno prihvatili njezin doktorat, postala dosta popularna upravo zbog toga što je to bilo jako veliko otkriće o sastavu zvijezda. Onda su joj dopustili da koristi teleskop neko vrijeme kratko, no u principu ženama tamo nije bilo mjesto. No, od tada su se stvari drastično promijenile, pa tako, osim što su žene došle u astronomiju, one su postale ključan dio astronomije i postale su među vodećim znanstvenicama, a na ovom slajdu ističem dvije vodeće znanstvenice u području radioastronomije, koje su bile ključne za moj obrazovni put, a to su doktorice Jacinta Del Hayes i Vernesa Smolčić. Jacinta je iz Australije, ona je Australkinja, došla je u Hrvatsku raditi na poziciji postdoktorske istraživačice u grupi kod Vernese Smolčić, tako smo se upoznale. Trenutno je u Južnoafričkoj Republici i radi na najnovijim istraživanjima sa verzijom teleskopa koja će s vremenom postati nova vrsta radioteleskopa Square Kilometer Array. Vernesa pak radi kao profesorica na fizičkom odsjeku PMF-a u Zagrebu i u svjetskoj radioastronomskoj zajednici je poznata kao jedna od najboljih u tom području i kao voditeljica vrlo jakog europskog projekta u kojem smo sudjelovale sve tri i još par kolega, o čemu ću pričati malo kasnije. No da vidimo uopće kako sam došla na tu poziciju da sam mogla surađivati. Napravila sam kratak pregled od srednje škole do doktorata. Bit će pokoja slika koja izaziva susramlje. Nije mi žao jer je sve to dio života i dio puta koji sam ja osobno prošla i nije mi žao za većinu tih stvari što sam prošla. Nakon srednje škole, u moje vrijeme ja sam morala polagati malo drugačiju maturu, gdje nakon mature dobite ocjenu, no da bi se upisali na faks morate ići na prijemni za svaki od faksova koji bi možda potencijalno htjeli upisati. I kada sam završila srednju školu, znala sam tri glavne stvari. To je da volim matematiku, da volim fiziku, a i da me zanimaju avioni, kako oni lete i letenje mi u principu bilo vrlo interesantno. Upisala sam Fakultet strojarstva i brodogradnje u Zagrebu, smjer zrakoplovstvo i tokom prve godine sam zaključila da mi se to baš i ne sviđa i ispisala sam faks. Iako je obitelj kad sam upisala faks rekla da sam ja jako pametna i da je to odličan faks i da će to biti super karijera za mene, meni se to nije ni malo sviđalo i ispis faksa je bio najlogičnija stvar za mene. Nakon toga sam probala sa drugim faksom i ovaj put sam upisala fiziku na fizičkom odsjeku u Zagrebu, istraživački smjer. Obitelj je bila malo skeptična u smislu, znamo mi da si ti pametna, ali što ćeš s tim faksom dalje? Jer nije dosta toliko često čuje da fizičari imaju puno novaca, teško je procijeniti na temelju nekakvog općeg znanja koliko je profitabilno, nazovimo tako, biti fizičar. No ja sam krenula to studirati, zaključila sam da mi se to sviđa i to je bilo jako, jako puno učenja, puno vremena provedenih za formulama, za izvodima, svim i svačim, što je zabavno samo po sebi, no ponekad može biti dosta opterećujuće, no nekako je to išlo. No u nekom trenutku se čovjek zapita nakon toliko učenja i toliko truda, pa dobro, ali čime ću se ja točno baviti nakon faksa, jer ponekad to i nije jasno u toku studiranja. Na petoj godini trebala sam odabrati temu za diplomski rad i to može ići u jednom od dva smjera. Prvi smjer je da naprosto ne stupite svom nastavniku, nego pogledate listu sa temama doktorskih rada i onda si odaberete što vam se sviđa. Ja sam zapravo malo preduhitrila taj trenutak jer sam nešto ranije se javila profesorici Smolčić. Znala sam da se ona bavi astronomijom, znala sam da je meni svemir vrlo interesantan i da bih htjela saznati što je više moguće o tome. Pa zašto ne bi onda pisala diplomski rad iz tog područja?
Pristupila sam Vernesi, budući da je u njenoj istraživačkoj grupi bila i Jacinta. Njih dvije su osmislile temu mog doktorskog rada, koji se nazivao proučavanje plina neutralnog vodika u dalekim galaksijama koristeći metodu slaganja spektara. I kada sam čula taj naziv, došlo mi je najrađe da pobjegnem, jer nisam razumjela ništa osim ovih bazičnih riječi kao što su plin, vodik, galaksija. I za početak mi je to djelovalo vrlo, vrlo neobično i malo zastrašujuće, no Jacinta i Vernesa su izvrsne mentorice i to nije bio skok, evo ti tema, nosi se s tim, nego su zaista pomogle u tome da se osjećam dobro i da lagano prolazimo kroz tu temu. Napravile su jako lijepi uvod u sve to, s puno razumijevanja da su to nove teme za mene i zaista su sa svojim vrhunskim mentorstvom pomogle u tome da shvatim da je to jako puno analize podataka i programiranja brojnih novih stvari, no shvatila sam sa vremenom da mi se zapravo takav pristup sviđa, jer je to na kraju krajeva pristup istraživanja u astronomiji koji je standardan. I na kraju dobimo rezultate koji budu često vrlo interesantni i zanimljivi ne samo nama, nego čak i široj publici. Nakon što sam zaključila tokom svojeg diplomskog rada da mi se sviđa astronomija, upisala sam doktorat iz astrofizike. Također, način na koji sam to napravila je bilo da sam došla, to jest nastavila sam dolaziti Vernesi i rekla sam da bi ja zapravo se htjela nastaviti baviti astrofizikom, na što je ona rekla da ima mjesto u svojoj istraživačkoj grupi. Doduše, predmet istraživanja je bio nešto drugačiji od onog što sam radila za diplomski rad. Ovaj put je fokus bio na istraživanju toga kako se galaksije, jako udaljene galaksije, mijenjaju kroz povijest svemira. I moj prvi zaključak je bilo, pa dobro, kao magistrirala sam ja na fizici, koliko to može biti teško ići na doktorat. Ispostavilo se da baš i nije toliko trivialno ići na doktorat i na prvoj godini doktorata sam zaključila da mi apsolutno ništa o ničem nije jasno i da 5 godina fizike je meni dalo nekakvu bazu, ali da što se tiče astrofizike, ne znam baš previše. No, nakon 4 godine doktorata, koje su bile prepune rada, istraživačkog rada, putovanja po svijetu, tokom tih putovanja bili smo na mnogim konferencijama gdje smo upoznavali međunarodne znanstvenike koji su se bavili sličnim stvarima ili istim stvarima koje i mi, s kima smo pričali, pred kojima smo držali predavanja i također slušali njihova predavanja. Naučila sam jako puno i prošle godine, to je 2020. sam obranila doktorat. I sada mogu reći jednu vrlo bitnu stvar, a to je da znam jako puno o svojem vrlo uskom području istraživanja. I to bih ovako rekla da je sumacija doktorata. Da kad čovjek doktorira i postane doktor znanosti, to ne znači da zna sve o svemu u znanosti, nego je on specijalizirao naprosto u nekom užem području na temelju kojeg je radio svoj znanstveni rad. Što mu omogućuje na kraju da radi taj svoj posao i dalje nakon što doktorira. Htjela bih još samo napomenuti u sklopu toga svog doktorata i rada sa Jacintom i Vernesom neke lekcije koje sam naučila i surađivanja s njima, a to je da je komunikacija jako bitna. Bilo da je riječ o komunikaciji samo naprosto među prijateljima ili komunikaciji nas kao znanstvenika, vrlo je bitno znati predstaviti problematiku i pristupiti njoj na način da se svi sudionici tog razgovora osjećaju na kraju ok. Dakle, bez nekog napadanja ili vrijeđenja, nego naprosto vrlo kolegijalno i saslušati čovjeka ukoliko ima neki problem i ako je negdje zapeo u svom istraživanju, a ne ga osuđivati. Što je bio pristup koji su Jacinta i Vernesa koristili i na čemu sam im jako zahvalna. Saznala sam da su znanstvenici ljudi, što možda blesavo zvuči malo, ali meni je bio veliki korak naprijed, zato što u principu do samog doktorata, iako sam ja viđala znanstvenike, teško je spoznati kakvi su znanstvenici ljudi dok se ne sjednete s njima i malo porazgovarate. U principu meni je predodžba uvijek bila znanstvenici, ok, ljudi u kutama, vrlo su ozbiljni,
nema tu pretjerano mjesta za šalu i humor, no ispostavilo se da ima jako puno mjesta za normalne međuljudske odnose, jer su znanstvenici najnormalniji ljudi, imaju problema kao svi ostali ljudi, imaju želje kao ostali, tako da evo, to je bila jedna od lekcija koje sam ja naučila. Također sam naučila da treba aktivno brinuti o zdravlju, bilo o fizičkom ili o mentalnom zdravlju, jer u trenucima kada studirate i kad počnete raditi, situacije mogu biti van vaše kontrole, što može uzrokovati jako puno nezadovoljstva, frustracija, koje samo ponekad treba iskomunicirati bilo s osobom koja je vama bliska, kao što su prijatelji, obitelj, ili ukoliko naprosto nemate povjerenja u nekoga, obratiti se ljudima koji postoje tamo da poslušaju, a to su primjerice psiholozi ili stručne osobe. Znanstveni put je težak, no može biti jako zabavan ako ga radite s pravim ljudima. Ja sam imala tu sreću da dok sam radila na fizičkom odsjeku, a i sada kada radim na Ruđeru, da sam zapravo okružena jako poticajnom okolinom koja je tu za vas kada zapnete. Vi ste za nju tu isto kada oni zapnu i taj nekakav krug znanstvenih kolega nadilazi samo to da smo znanstveni kolege, nego naprosto nakon nekog vremena počnemo svi biti vrlo dobri prijatelji i osim što se nalazimo naravno na poslu, sve to prerasta na kraju u jako dobro prijateljstvo, što na kraju opet rezultira u tome da bolje radite svoj znanstveni rad. Tako da, to su neke lekcije koje sam ja naučila. Nadam se da ćete i vi nešto pobrati iz tih mojih lekcija i da vam je barem malo razjašnjen ovaj znanstveni put, barem u mojoj izvedbi. Već sam bila previše puta predstavljena danas, pa neću pretjerati sad s ovim slajdom, osim spomenuti da sam iz Zagreba, da sam svo svoje obrazovanje obavila u Zagrebu i da se trenutno ne planiram daleko micati iz Zagreba. Od 2016. do 2020. radila sam kao asistentica na PMF-u i za to vrijeme sam bila na doktoratu. Doduše, to je bilo vrijeme prije korone i upravo zahvaljujući tome smo mogli kao znanstvenici dosta putovati po svijetu, pa tako na ovoj karti svijeta ove sve zvjezdice pokazuju mjesta koje sam posjetila kako bi predstavljala svoj znanstveni rad na konferencijama. Tako da možete vidjeti da nije riječ samo o Europi, nego zahvaljujući svom radu smo išli i u Ameriku i u Japan, što je bilo vrlo super i to je vrlo jedan bitan aspekt bivanja znanstvenikom, da morate putovati, što može biti ponekad nekima teško, a nekima je vrlo zabavno. Morate putovati i predstavljati to što radite ostalim znanstvenicima, inače niko neće imati pojma što radite i vaš znanstveni rad će biti negdje potisnuti u nekom 50. planu. Od 2020. radim kao postdoktorska istraživačica na Institutu Ruđer Bošković, no i dalje sam nastavila surađivati sa PMF-om, pa tako da držim nekakve vježbe na fizičkom odsjeku još uvijek. Sada prelazim na onaj znanstveni dio predavanja u kojem ću pričati o kozmičkim zvijerima i o lovu na kozmičke zvijeri. Prvo ćemo malo na brzinu pogledati što sve možemo vidjeti u svemiru. Pogledat ćemo čime lovimo kozmičke zvijeri, to jest kakve instrumente trebamo za to. Upoznat ćemo se s time kako izgledaju te zvijeri, što su one i zašto su nam bitne. Pa za početak kada pogledamo prema svemiru vidimo ono što nam je najbliže, a to je naš Sunčev sustav. U čijem centru je zvijezda koju nazivamo Sunce, sastoji se od Sunca, 8 planeta, za sada 5 poznatih patuljastih planeta, mnogo kometa, plina, prašina, asteroida i svih tih manjih tijela Sunčevog sustava. No kada pogledamo na razini naše galaksije ili cijelog svemira, naše Sunce u principu nije toliko impresivno, niti veličinom, niti bojom, niti svojstvima. Postoje gomile drugih zvijezda i tako da, osim što je Sunce izuzetno bitno za nas život u nekakvim kozmičkim standardima, ni po čemu nije pretjerano posebno. U svemiru je najbitnija na kozmičkim skalama sila gravitacije. To je ona sila koja veže naprosto tijela koja imaju masu i tjera ih da se međusobno privlače. Ona je u kozmičkim standardima jako bitna za procese stvaranja zvijezda, jer u međuzvjezdanom prostoru koji se sastoji uglavnom od plina i prašine,
Upravo je gravitacija razlog zašto se taj plin i prašina počnu sažimati na jedno mjesto i na tom mjestu se nakon nekog vremena počne stvarati nove zvijezde. Ova slika u pozadini ovog slajda prikazuje nešto što astronomi nazivaju Pillars of Creation ili stupovi stvaranja. I upravo je jedno mjesto našoj galaksiji koje se sastoji od jako puno plina i prašine i služi kao rodilište za nove zvijezde. Tako da u ovim tu oblacima nastaju brojne mlade zvijezde koje će nakon nekog vremena imati sunčev sustav, taj zvijezdani sustav kao što je naš u našem u slučaju, kao što je naš sunčev sustav. Sve zvijezde koje vidimo očima i većina koje možemo vidjeti teleskopima se nalaze u našoj galaksiji koju nazivamo Mliječna staza i izgleda otprilike ovako. Naša galaksija ima otprilike 200 milijardi zvijezda, što je jako, jako puno zvijezda i galaksija sama po sebi ima ovaj spiralni oblik kako je prikazano na slici, u čijem središtu se nalazi galaktičko zadebljanje koje ima svojstvenu boju crvenkasto-žutu iz koje se šire spiralni krakovi koji imaju nekakve plavkaste boje. To što ove boje prikazuju zapravo su različite vrste zvijezda koje obitavaju u samom središtu galaksije u odnosu na zvijezde koje se nalaze u krakovima naše galaksije. U krakovima se nalaze mlađe zvijezde koje u nekakvom statističkom pogledu imaju uglavnom plavije boje, pa tako je i sama galaksija onda plavkaste boje na spiralnim krakovima. Bitno je spomenuti da ovo nije prava slika, fotografija naše galaksije, već naprosto ilustracija napravljena na temelju svega što znamo o raspodjeli zvijezda u našoj galaksiji gledano sa Zemlje. Naše Sunce nalazi se ovako negdje na pola puta između središta i ruba galaksije i u spiralnom kraku znači da se nalazi u području gdje ima više mlađih zvijezda nego li ima starijih. No kao što naše Sunce nije nešto spektakularno impresivna zvijezda u galaktičkim standardima, tako niti naša galaksija nije u cijelom kozmosu po ničemu u principu posebna. U svemiru se procjenjuje da postoji oko 100-200 milijardi galaksija, što je opet enormno veliki broj. I te galaksije se razlikuju u bojama, veličinama, oblicima i zapravo svemir sadrži pregaž galaksija različitih oblika i ti oblici se mijenjaju kako vrijeme prolazi i područje koje se bavi promatranjem toga kako se galaksije mijenjaju zove se područje razvoja galaksija. O tome ću pričati nešto kasnije. Dakle, za sad smo samo napravili jedan vrlo brzinski pregled toga što možemo vidjeti u svemiru. Jedna od stvari koje možemo vidjeti su očito te kozmičke zvijeri koje još nismo upoznali pretjerano. No, ajmo se pozabaviti prvo time čime tražimo kozmičke zvijeri. Tradicionalno ono što gledamo, ono što možemo vidjeti kada gledamo našim očima, nazivamo vidljiva svjetlost. I to je zapravo ono što možemo vidjeti na ovoj tu animacijici. Dakle, svjetlost koja se sastoji od crvenih, žutih, zelenih, ljubičastih boja. No, osim što nebeska tijela emitiraju zračenje koje možemo vidjeti u tom vidljivom dijelu elektromagnetskog spektra, nebeska tijela također zrače i u onim bojama koje mi ne možemo vidjeti očima, kao što su rengenske i gama zrake, ultraljubičasto zračenje, infracrvena svjetlost, mikrovalovi i radiovalovi. Tako da ukoliko želimo upoznati svemir i svemirske pojave u njemu, kao što su kozmičke zvijeri, moramo svemir pogledati u svim bojama elektromagnetskog spektra. Ne samo u vidljivom dijelu, već i u ovim ostalim dijelovima elektromagnetskog spektra. Teleskopi koji promatraju vidljivu svjetlost, ovdje sam ih samo navela tri, to su Very Large Teleskop, njega sam već spomenula na onom slajdu koji nismo vidjeli da se išta mijenja, Subaru i Hubble Space Telescope, za Hubble ste vjerojatno čuli, on se nalazi van zemljine atmosfere, no ova dva se nalaze unutar naše atmosfere i među najbitnijima su za promatranje udaljenih galaksija u svemiru i u traženju kozmičkih zvijeri.
No osim ovih koji promatraju vidljivu svjetlost, postoji brojni niz teleskopa koji promatraju primjerice infracrvenu svjetlost, kao što su Herschel i Spitzer Space Telescope, rengensko područje koje promatra Chandra i radiovalove promatra primjerice ovaj Parkes radioteleskop. No, osim ovih standardnih teleskopa, kao što je ovaj radioteleskop ovdje prikazan, postoji i drugačija verzija teleskopa koji opažaju radiosvjetlost, a to su takozvani radiointerferometri. Ja ću sad pokrenuti ovaj video, pa ćete vi reći jel išta vidjeti iz tog videa. No, ono što možemo vidjeti na tom videu je teleskop koji se naziva Very Large Array, nalazi se u Novom Meksiku. I meni je osobno bitan zbog toga što su s njega došli podaci koji su bili korišteni za traženje kozmičkih zvijeri koje smo mi tražili u sklopu mog doktorata. Taj teleskop se sastoji ne od jedne antene, već od 27 antena, svaka koja ima promjer od 25 metara. I oni su međusobno povezani kako bi mogli vidjeti vrlo, vrlo daleke galaksije i u njima razabrati najfinije detalje. Dakle, ova vrsta teleskopa, kada se povežu međusobno, naziva se radiointerferometar. Taj teleskop, kao što sam rekla, bio je bitan za rad u sklopu mog doktorata, no postoji i druga vrsta radioteleskopa, kao što je Low Frequency Array, koji je baziran u Europi. Ovo je konkretna slika njegovog dijela iz Nizozemske. I možda na prvu ili na drugu i na petu i na 50. uopće ne izgleda kao teleskop, barem ne ono standardno što bi smatrali teleskopom. No svako od ovih područja sastoji se od nekakvih malih antena, koje su nekakvi dipoli, koji međusobno povezani čine jedan golemi radiointerferometar i koji također može promatrati vrlo, vrlo daleki svemir, dakle galaksije u dalekom svemiru. Razlika između ovog teleskopa i ovog na prošlom slajdu je naprosto u području radiovalova koji promatraju, jer Very Large Array promatra radiovalove frekvencije od nekoliko gigaherca, dok ovaj tu Low Frequency Array promatra područje od stotinjak megaherca. Dakle, naprosto samo njihova je razlika u tome koje zračenje opažaju, dakle različite skale radio zračenja opažaju. I ti teleskopi su ključni da bi mogli razumjeti prirodu kozmičkih zvijeri i da bi ih uopće mogli naći. Pa ajmo se sad pozabaviti time kako, kada pogledamo nebo, opće dobimo indikaciju da postoji nekakva kozmička zvijer. Na ovoj slici je prikazana galaksija Herkul A, koja je po nekakvoj svojoj klasifikaciji eliptičnog oblika, crvenkasto-bijelkastih boja, što ukazuje da u sebi ima stare zvijezde i u vidljivom dijelu elektromagnetskog spektra, što je ova slika ovdje prikazana, ne izgleda ništa spektakularno. No, ako preklopimo ovu sliku sa opažanjima u radio području, situacija će se drastično promijeniti i vidjet ćemo da tu postoji nešto što uzrokuje ove mlazove čestice koje u radio području vidimo ovako, prikazane su ovdje crvenkastim bojama, no na temelju opažanja radio zračenja možemo vidjeti da u samom središtu galaksije postoji nešto što tjera te ogromne mlazove čestica prema van koje emitiraju radio svjetlost i samim svojim dosegom su do nekoliko puta veće od same galaksije. Dakle, u samom središtu postoji nešto što tjera čestice van. Sličan primjer je ovdje prikazan, doduše, budući da nemam ovaj slajdove koji se mijenjaju, nećemo vidjeti toliko jasno, no u samom središtu se ovdje nalazi isto jedna eliptična galaksija, ovog vrlo lijepog imena MS nešto nešto, koja kada bi u vidljivom dijelu gledali bi izgledala kao najobičnija eliptična galaksija. No, kada preklopimo to sa rengenskim područjem, što je prikazano sa ovom tu plavkastom bojom, ono što vidimo gledajući u rengenskom području u ovom slučaju je raspodjela ioniziranog plina vodika u međugalaktičkom prostoru i možemo zamijetiti da se ovdje nalaze nekakve rupe u raspodjeli toga plina koje kada preklopimo sa radiozračenjem, što je prikazano s ovim ljubičastim bojama,
zapravo kaže da oni mlazovi čestica koji dolaze iz same galaksije, iz samog središta, imaju potencijal da rastjeraju međugalaktički plin. Što je vrlo, vrlo značajno za procese stvaranja novih zvijezda, jer spomenula sam negdje na početku ovog našeg znanstvenog dijela da zapravo plin i prašina u galaksijama služe za stvaranje novih zvijezda. Tako da ukoliko u središtu galaksije postoji nešto što će rastjerati plin i prašinu, bilo u galaksiji ili u međugalaktičkom prostoru, to može imati dosta destruktivan učinak na to koliko će se zvijezda u galaksijama stvarati. Dakle, naše kozmičke zvijeri koje se nalaze u samim središtima galaksija, kada ih gledamo teleskopima, izgledaju kao u ova dva gornja primjera. No što se nalazi u središtu te kozmičke zvijeri? Odgovor smo dobili tek relativno nedavno. Ovdje je video koji prikazuje galaksiju M87, ili M87, u čijem središtu je teleskop Event Horizon teleskop napravio prvu sliku supermasivne crne rupe. Dakle, za tu galaksiju se znalo da postoji također ovaj opažački dokaz da postoji nešto u samom središtu, no do tad smo imali samo hipoteze što se nalazi u samom središtu. Ova tu slika koja je prikazana na slajdu, zapravo prva je fotografija generirana ovoga supermasivne crne rupe, odnosno ona prikazuje sjenu supermasivne crne rupe i rekla nam je da zapravo u središtima tih kozmičkih zvijeri koje opažamo se nalazi supermasivna crna rupa. No što je supermasivna crna rupa? Pa sama po sebi izgleda ovako, u smislu ne izgleda kada bi gledali u vidljivom dijelu i zapravo bilo kojem dijelu elektromagnetskog spektra ne bi vidjeli ništa. I baš zato se i naziva crna rupa, zato što ne emitira nikakvu svjetlost. Ona je izuzetno masivna, ima mase između 10 na 6 i 10 na 12 sunčevih masa, tako da sadrži jako, jako puno mase na relativno malom području u samom središtu galaksije. No da bi ju mogli vidjeti i da bi ona zaista postala kozmička zvijer, moramo oko nje imati i plin i prašinu koji pod utjecajem gravitacije počnu prirastati na tu supermasivnu crnu rupu. Plin i prašina prvenstveno formiraju disk prirasta oko te supermasivne crne rupe, a moguće je i da emitiraju mlazove čestica u ovako smjerovima okomitom na taj disk prirasta i te mlazove je ono što smo gledali na prošlim slikama kao ljubičastim bojama prikazano u radio području. Dakle, kada kombiniramo supermasivnu crnu rupu u središtu galaksije sa plinom i prašinom, dobijemo kozmičku zvijer koja u astrofizičkim nekakvim terminologijama se naziva aktivna galaktička jezgra. Galaktička jezgra se nalazi u samom središtu galaksije, aktivna zbog toga što zrači enormne količine zračenja, također i čestica koje mogu utjecati na raspodjelu plina i prašine u galaksijama i u slučaju destruktivnog učinka na galaksiju mogu spriječiti stvaranje novih zvijezda. I to su naše kozmičke zvijeri. Bitne su nam zbog toga što utječu na galaksije. Dakle, ako može spriječiti stvaranje novih zvijezda, utječe će na to kako će se galaksija mijenjati kroz povijest svemira. Globalno gledajući, otkriveno je da u području razvoja galaksija, galaksije koje su nama bliže izgledaju drugačije od galaksije koje su nam jako daleke. Dakle, galaksije koje su nama bliže su crvenkastih boja, imaju starije zvjezdane populacije, imaju manje plina i prašine. No pitanje je kako je došlo do toga da one izgledaju tako, budući da je znano da one koje su jako daleko, odnosno koje su emitirale svjetlost kada je svemir bio mlad, su bile plavkastih boja, bile su manjih promjera i imale su puno više plina i prašine. Pokazalo se da velik utjecaj na to kako će se galaksije mijenjati kroz povijest svemira, na to utječu aktivne galaktičke jezgre i kozmičke zvijeri, kao što sam rekla, sa tim svojim ili mlazovima čestica ili enormno velikim količinama zračenja kojima mogu spriječiti stvaranje novih zvijezda ili u ekstremnim slučajevima čak otpuhati plin i prašinu iz svoje galaksije domaćina. U svom istraživanju na PMF-u u Zagrebu koje sam provela u istraživačkoj grupi koja se nazivala Kosmos, nalazili smo se mi,
Dakle, pod vodstvom Vernese Smolčić. Jacinta je bila postdoktorandica, Oskari koji je finac je također bio postdoktorant. Mladen, Krešo i ja smo bili studenti doktorski, a Nurija i Ivan su također bili postdoktorski istraživači. I mi smo se svi bavili istraživanjem toga kako se galaksije mijenjaju kroz povijest svemira. Jedna od najinteresantnijih stvari koje smo promatrali u našim radio opažanjima neba bile su upravo te kozmičke zvijeri, odnosno mlazovi čestica koje možemo opaziti u radio zračenju. Ovo u pozadini možda ne izgleda toliko atraktivno, ali to je slika koja je bila zapravo naše opažanje neba u radio području sa teleskopom Very Large Array. I ovdje sam samo zoomirala, dakle, jednu od galaksija koje smo opazili. Dakle, samo središte galaksije nalazi se negdje ovdje gdje je moj kursor, a iz samog središta se pružaju ovi veliki mlazovi koji, dakle, do nekoliko puta nadilaze veličinu same galaksije domaćina i dosežu ogromne skale. To je jedna od kozmičkih zvijeri koje smo promatrali u našim opažanjima. Ovdje to je samo sumacija nekih od naših najljepših mašnica koje smo opazili, odnosno aktivnih galaktičkih izgara. I u našem opažanju u radio području opazili smo čak 1000 aktivnih galaktičkih jezgri su koje se većinom prije nije znalo, što je napravilo jedan veliki korak naprijed u razumijevanju toga koliko ih ima u svemiru, te nam je pomoglo da nekako odredimo kako one utiču na razvoj galaksija u kojima se nalaze. Danas radim na Institutu Ruđer Bošković u grupi pod vodstvom doktora Vibora Jelića. U grupi nas je nešto manje. Dakle, to sam ja koja sam postdoktorandica, Andreja je isto postdoktorant, a Ana, Iva i Luka su naši doktorski studenti. Opažanja vršimo sa onim teleskopom koji baš nije izgledao kao radioteleskop, koji se naziva Low Frequency Array, i pomoću njega proučavamo plin i prašinu i njegovu raspodjelu u našoj galaksiji Mliječnoj stazi. I zanima nas kako je magnetsko polje naše galaksije, kako bi mogli odrediti kako se taj plin i prašina mijenjaju i koji su procesi povezani s magnetskim poljima bitni za raspodjelu tog plina i prašina unutar naše galaksije. Također, ove tu točkice, većina njih prikazuje aktivne galaktičke jezgre s velikih udaljenosti koje prolaze kroz zračenje naše galaksije, te upravo nam te kozmičke zvijeri iz daleka svojim svjetlom koje prolazi kroz plin i prašinu mogu također donijeti informacije o tome kakva je raspodjela plina i prašine, što imamo na putu kroz koji ta svjetlost prolazi, i pomažu nam također bolje odrediti što se u našoj galaksiji nalazi. I među zadnjim stvarima bih htjela spomenuti samo da trenutno postoji velika količina teleskopa koji opažaju elektromagnetsku svjetlost, a odnedavno imamo i novu vrstu teleskopa ili observatorija koji detektiraju gravitacijske valove. Općenito, svi ti teleskopi generiraju ogromne količine podataka i trenutno jedan od najvećih izazova je zapravo kako pristupiti obradi svih tih podataka, reduciranju sa velikih količina podataka od nekoliko terabajta, nekoliko stotina terabajta, do nekog razumnog seta podataka, i to je trenutno najveći izazov u području astronomije općenito, i za to nam trebaju novi znanstvenici. Tako da ako imate znanstvene afinitete i ako vas astronomija zanima, znajte da ima posla za sve vas. Zadnji slajd i onda ste gotovi sa mojim trakeljanjem, onda ćete moći vi krenuti postavljati pitanja, je naprosto malo ovako promotivnog sadržaja gdje reklamiram svoju Facebook, Instagram, Vix stranicu u lovu na kozmičke zvijeri, pa kad vam je dosadno, slobodno otvorite TikTok, Instagram ili Facebook, upišite u lovu na kozmičke zvijeri i posjetite, komentirajte, lajkajte, ako vam se ne sviđa, komentirajte da vam se ne sviđa. Ako imate sugestije što bi želi vidjeti, čemu bi htjeli naučiti, slobodno sugerirajte. I to je to od mene. Hvala vam na pažnji i možete slobodno postaviti pitanja bilo o znanosti, bilo o tome kako je biti znanstvenik ili bilo čemu drugom.
Ok, zahvaljujem Lani na super predavanju i evo ja ću sad prestati snimat, a dalje znači, mogu se postavljati pitanja i stavit ću u chat jednu anketicu o predavanju, to može? Može.